U sklopu intervencije Mostar Urban Restart, u krugu nekadašnje tvornice Žitopromet održana je mala škola arhitekture. U gradu na Neretvi ovakav događaj održava se po prvi put, a organizatori su s mladima iz srednjih likovnih škola pokušali predstaviti građanima potencijal napuštenog prostora koji bi se uvelike mogao iskoristiti. S obzirom da se to radi na ovoj lokaciji u Mostaru, odaziv, ajmo reći, bio očekivan. Uvijek može bolje, međutim ovdje su ljudi još dosta zatvoreni za ovakve tipove urbanih intervencija i mislim da se boje, čini mi se da su dosta onako unutar nekih svojih okvira i da sve što je novo, sve što ne razumiju do kraja o čemu se radi, šta se događa, boje se istupiti uopće da povjere i da vide šta je to. Organizatorica je kazala kako je ove godine projekt bazira na volonterskoj razini, iako postoji određeni broj talentiranih ljudi koji su spremni potaknuti mlade na ovakve i slične akcije, potreban je vjetar u leđa, odnosno financijska podrška. Za najmlađe je priređena škola arhitekture, gdje im je približen pojam prostora oko njih, te im je na zabavan i edukativan način pokazano kako napraviti kuću, zgradu ili trg. Manju djecu ćemo upoznati sa nekim urbanističkim dijelovima, pokazati im kako da naprave model svog grada i slično, a ovi stariji će se baviti malo konkretnim primjerima. Trenutno označavamo rijeke, parkove, zgrade. Označavamo rijeku Neretvu na karti. Jako mi se sviđa. Ja sam zgadam ovdje zvijezdare. I kako se sviđa? Pa dobro. Super. Zgrade koje on pravi. Trodimenzionalne. Cilj urbane intervencije je probuditi svijest ljudi kako bi uvidjeli da se konkretno ovaj napušteni prostor može koristiti u kulturne, umjetničke i druge namjene.